Neobjašnjiva iscjeljenja. Nikada nisam vidio niti jednu, ali sam čuo da postoje. Jesu li ona tek izraz nade onih koji se ne mogu drugačije pomoći ili stvarna pojava? Ako riječ o stvarnoj pojavi, možda bi pravi izraz bio neobjašnjena iscjeljenja. Kad bismo se nekako vratili u srednji vijek, u doba dok je Europom harala kuga i spasili nekog cjepivom protiv te smrtonosne bolesti, stanovnicima onog vremena sigurno bi se činilo da je riječ o neobjašnjivom iscjeljenju. Samo zato jer nikada nisu čuli niti za viruse, niti za bakterije. Možda se i za nama neobjašnjivih iscjeljenja kriju pojave i mehanizme koje još ne poznajemo, ne prihvaćamo, koji izmiču suvremenim znanstvenim metodama. Kad se na jednom mjestu nađe tako puno možda, to je znak da se nalazimo na početku emisije Na rubu znanosti. Dobro večer želim našim večerašnjim gostima, profesoru doktoru Vladimiru Grudenu, psihoterapeutu i magistru Dragu Plečku, kojeg ćemo uvijek naći negdje u blizini neobjašnjivih pojava, pa tako i neobjašnjivih iscjeljenja. Za početak, gospodine Grudne, jedno pitanje kad govorimo o neobjašnjivim iscjeljenjima. Da li znanost priznaje postojanje neobjašnjivih iscjeljenja, odnosno što naziva neobjašnjivim iscjeljenjima ako uopće smatra da je takav izraz primjeren? Ovako, znanost stoljećima, pa mogli bi reći još i dan danas, ne priznaje neobjašnjiva iscjeljenja. Međutim, neobjašnjiva iscjeljenja su zapravo čuda. A mi o čudu možemo govoriti kao nečemu čemu se čudimo, pa smo onda emocionalno uzbuđeni, pa onda onaj koji to može, taj je onda na neki način gazda, on vlada, ali to nema veze sa onim što je zapravo sama tema. Čudo bi zapravo trebalo biti ono što se do sad ne može objasniti sa poznatim znanstvenim činjenicama ili zakonima. Uh-huh. Pretpostavljam da alternativa ima drugi odgovor na takav problem. Možda neko iznenađenje za vas, ali nebitno drugi. Naime, u znanosti postoji medicini, u literaturi stručne negdje 1300 takozvanih spontanih remisija zabilježenih, odnosno neobjašnjivih povlačenja teških terminalnih bolesti poput karcinoma i drugih sličnih oboljenja. I to ima taj izraz je izmišljen zapravo spontana remisija da bismo na neki način opisali nešto što još uvijek znanost ne može objasniti. Znači, tako da se u osnovi potpuno se slažem sa ovim shvaćanjem. Spontana remisija Tako je. Naime, gledajte, mi još uvijek smo vrlo daleko od toga da bismo sve prirodne zakone prepoznavali dobro, odnosno pogotovo da ih bi stavili pod kontrolu. Nekada davno vraćavi se pokušavali izliječiti ljude tako što su iz njih istjerivali zle duhove nekim samo njima znanim metodama. Današnji liječnici, to su suvremeni vraćavi u bijelim kutama, zle duhove prepoznaju kao bolest i bore se protiv njih preparatima i metodama koje im je priskrbila znanost. A daleko od vraćava i liječnika nalaze se mjesta za koje se vjeruje da iscjeljuju ljude. Posjećuju ih stotine tisuća ljudi, neki se zaista izliječe, onda se to zove čudom. O vjerskim čudima priča nam je ispričala Sandra Perić. Karizmatsko iscjeljivanje u klasičnom smislu riječi nalazimo isključivo u kršćanstvu, poglavito katoličanstvu gdje se vjeruje da Isus Krist kao otkupitelj svih grijeha može na zagovor posebno obdarena karizmatika izliječiti i najtežu bolest. Ovaj koncept praktično je nepoznat u istočnjačkim i drugim religijama. Kada govorimo o čudu i o čudesnom ozdravljenju, onda praktično crkva smatra takav jedan zahvat Božji koji se ne može protumačiti nikakvim drugim ljudskim potvatom. Recimo, ako za nekoga kažu da će u roku od tjedan ili dva ili tri tjedna preminuti jer je rak u zadnjem stupnju i da nema nikakvog izgleda da preživi i taj se obrati nekom svecu ili blaženoj djevici Mariji, Bogu direktno, primi bolesničko pomazanje, dakle moli se za njega i on onda ne umre za nekoliko tjedana,
da pače se bolje i bolje se osjeća, nakon nekog vremena ide na kontrolu i liječnici ostanu, dakle, bez odgovora, začuđeni, jer nestalo je, recimo, raka. Iako u današnje vrijeme karizmatici djeluju putem televizijskih ekrana, na stadionima i u dvoranama diljem svijeta, duhovna i tjelesna ozdravljenja najčešće se povezuju sa svetim kršćanskim mjestima poput Lurda, Fatime, Međugorja. 11. veljače 1958. godine zbilo se prvo od glasovitih lurdskih prikazanja. 14-godišnji se Bernardici u Masabjelskoj špilji ukazala Majka Božja. Od tada Lurd prate priče o čudesnim ozdravljenjima. Milijuni hodočasnika posjećuju Lurd, a tisuće tvrde da su ozdravili. Ipak, samo 65 ozdravljenja koja su se dogodila u Lurdu u posljednjih 150 godina, crkva je priznala čudesnima. Regeneracija kostiju, obje noge u neizlječiva pacijenta, te ozdravljenje žene od raka jezika samo su neka od njih. Crkva ne priznaje to čudo tako dugo dokle znanost ne kaže da neće biti povratka. Tako redovito za neke oblike raka se traži 5 godina da prođe, da se ne pojave metastaze, da bi se onda stvarno moglo znanstveno reći nema više nikakve opasnosti, dakle osoba je uistinu ozdravila. U Međugorju je do danas hodočastilo više od 23 milijuna ljudi iz svih krajeva svijeta. Svi oni vjeruju u jedno. U Međugorju se događaju čuda. U svetištu je primljeno 445 dobro ili manje dobro dokumentiranih prijava o čudesnim tjelesnim ozdravljenjima. Hodočasnici ustaju iz invalidskih kolica, ozdravljaju od raka, ponovno vide. No Vatikan je i tu oprezan. Samo je jedno ozdravljenje, i to sa samog početka, proglašeno čudesnim. Znanost osporava vjerski dio tumačenja nekog ozdravljenja, iako iz razumljivih razloga izbjegava konfrontaciju s crkvom. Brojna ozdravljenja tumače se statistikom i činjenicom da su spontane remisije poznate u medicini. Iscjeljenja se događaju, to je sigurno. Hoćemo li se prikloniti vjeri ili znanosti, ili ćemo ostati na rubu, odlučit će svako za sebe. Gospodine Plečko, u jednom davnom, sad već razgovoru prije ove emisije, kad se spominje ovakva mjesta gdje se skuplja veliki broj ljudi, nudi se bar nekoliko objašnjenja, barem jedno od njih uračunava i samu masu ljudi koja je na jednom mjestu, koja na neki način međusobno utječe, stvara neku energiju. Kakva se objašnjenja nude ako su ikada istraživana, vezana uz takva mjesta gdje veliki broj ljudi dolazi, pa se nekima dogodi nešto dobro? Vajte, ono što bi, ima mnogo takvih teorija i teza, recimo kralj Luj 15. čini mi se da je bilo 15. po redu, kralj sunce koji je sebe prozvao, jednom godišnje polagao ruku na svoje sljedbenike. Tisuće ljudi su vjerovali da on božanstvo de facto u to doba i dolazili su, on je polagao ruke na njih i 30% kako bilježe kroničari tog vremena, ljudi je ozdravilo. Prema tome, taj strahovito jak kolektivni efekt, kolektivne svijesti je opisivan često u povijesti. Kad ste čovjek dodirnuli, jedni čovjek koji je to znanstveno pokušao obraditi je bio dr. Rupert Sheldrake, koji je stvorio pojam morfogenetičkih polja. Dakle, tu bismo mogli pronaći jedan takav. On je tvrdio da je najteže naučio bicikl voziti prvi čovjek koji ga naučio. Svaki sljedeći koji zna nauči voziti bicikl, olakšava i onim sljedećima koji će doći. Dakle, na neki način to znanje se ojača u kolektivnoj svijesti, svaki novi savladava tu vještinu, to je lakše. On je i neke pokuse načinio, recimo u školama su pokazali, u jednoj školi jednom razredu su rekli što znači jedna apstraktna slikarija. I u toj školi je 6 puta više učenika u drugim razredima neovisno prepoznalo značenje slikarije, za razliku od škole u kojoj ni jedan razred to nije znao. Taj kolektivni efekt može biti negativan. To smo vidjeli na primjeru na povijestima 1936. veliki kongres Hitlerov i tako dalje, gdje vidite masu u transu i tako dalje, koja je isto poprimila podjednako stanje svijesti. S druge strane, imate pozitivne primjere kod ovakvih vjerskih mjesta gdje se ljudi sa jednom dobrom nakanom, namjerom i molitvom sastaju i doista moguće je da se jedna kolektivna svijest stvori, da se kreira takozvana nelokalizirana stvarnost u kojoj dolazi do ozdravljenja, gdje čovjek ne ozdravljuje samo sami, samo svom vjerom, nego i pomoći onih osoba oko sebe. Postoje to nije isključeno. Dečka koji je ozdravio na takvom mjestu, međutim kasnije izjavio da u biti on sam nije bio vjernik. Znači... Točno, ja sam, naime, vrlo zanimljivo to, ja sam radio baš film jedan o tome i sreo se jednog poznatog karizmatika iz Kanade, jednog Dominikanca koji je bio izuzetna osoba.
I tada kad sam to radio, upravo sam naišao na dokumentaciju u tom slučaju. Radi se o izlečenju u 1962. godine u Lurdu koje se dogodilo. Dječaka od 16 godina koji je imao karcinom obiju bedrenih kosti koje su bile potpuno se raspale i to se vidjelo na rengenskim snimcima. U roku od svega nekoliko dana novi rengenski snimci pokazuju potpuno izlečenje. I sada čovjek pita njega nakon puno godina, on živi u nekom francuskom selu, radi u jednom samoposluživanju, pero što vas je dovelo tamo, sigurno ste vjerovali kao vjernik. I on odgovara, ne, ja danas ne idem u crku. Ja nisam tamo išao kao vjernik, nego su me moji roditelji koji su bili vjernici odveli u Lourdes. Mm-hmm. I to se doista dogodilo, moje izlječenje, ali i nakon tog izlječenja on nije išao u crku, nije postao mm-hmm. vjernik. Prema tome, očito da nije samo njegova vjera u igri, nego da je taj vrlo kompleksni faktor kolektivne svijesti moguć na razini svijesti ljudi oko vas. Prema tome, tu je, to je naravno da je to vrlo delikatno pitanje i to dokazivati je vrlo teško. Gospodine Gruden, svi su čuli za grupnu psihoterapiju. Na ovakvim mjestima ona je stvarno grupna. Kad 10.000 ljudi, 100.000 ljudi se na jednom mjestu skupi, to je teško normalno postići u vašoj ordinaciji. Ali inače, kako se takve stvari, jesu li ikad empirijski nekako dokazane statistikama da ljudi međusobno si pomažu, ono... Jes, to je fenomen grupe, ali znate, prije nego što je prešao na fenomen grupe, ja bih htio ipak dati jednu zadovoljštinu i vjeri, jer ja pored toga što sam znanstvenik, ja sam i vjernik. Dakle, rekli smo, sve leži na znanstvenim zakonima koji su otkriveni, na rubu da budu otkriveni, koji će biti otkriveni ili koji nikad neće biti otkriveni. Ali idemo sada obrnuto. Sve što je stvoreno, stvorio je Bog. Sve zakone. Prema tome i one zakone koje znamo i one zakone koje ne znamo. No, jedan od takvih zakona je upravo fenomen grupe. Grupu bi mogli početi promatrati iz takozvanog fenomena rasutog ili dispergiranog mozga. Mravac je glupi mravac, ne? A kad se skupi 40.000, onda naprave takav termitnjak da još dan danas najveći umovi inženjeri nisu takav megapolis napravili sa svim onim mogućim spremištima, ventilacijom i tako dalje. Isto tako jedna patka ili guska, jer je guska, kad krene na jug, zaluta. Ali nekih ima određeni broj, samo u jatu mogu ići na jug. Dakle, kada se skupe više mozgova, onda njihova sposobnost da nešto naprave nadilazi zbroj svih inteligencija koje postoji. Tu se stvori, dakle, jedna kolektivna svijest koja je znanstveno dokazana i postoji razni oblici grupne terapije, grupne psihoterapije, grupne analize, koji upravo dokazuju da se u grupi može riješiti ono što se ne može individualno. Uh-huh. Inače, pretpostavljam da neke od ovih mjesta možda imaju nekakve možda magnetske osobine kakve neka druge nemaju. Zašto bi bila baš ta mjesta neka druga? Pa bi sad predložio da pogledamo 4 slike koje stižu od prije nekoliko tisuća godina. To su slike iz Starog Egipta. Da, gledajte, o čem se radi. Stari Egipćani kao i svi stari narodi su uglavnom poznavali prirodne zakone mnogo bolje od nas u onom intuitivnom smislu te riječi. I zamarne su te table koje zapravo simbolično prikazuju sve one geometrijske likove i načine na koje se može geopatogena zona, odnosno okoliš, prilagoditi pomoću geometrijskih likova, može prilagoditi čovjeku tako da ljudski organizam unutar tog područja optimalno funkcionira. Oni su koristili prirodne materijale, promatrali su prirodu, promatrali su životinje koje recimo u određenom stadiju razvoja jedno jaje unutar koje nastaje jedno živo biće, mora biti izolirano od eventualnog negativnog utjecaja takovih geopatogenih zona. I sada oni su uzimali materijale za koje se vidjelo da djeluju u tom smislu. I time su razvijali takvu zaštitu. Dugo godina se smatralo da je to neko prazovjerje, dugo godina su sumnje izražavane prema disciplini koja se zove radiestezija. Uvijek se sumnjalo u nekakav subjektivni moć čovjeka da otkrije takve zone. Međutim, ono što je donijelo preokret u cijeloj priči je jedan patent 2001. godine, koji je značajan zbog toga što su grupa istraživača provjeravala u tim takozvanim geopatogenim zonama da li se nešto bitno mijenja i ustanovila jednu vrlo važnu činjenicu, a to je da se napetost površine vode mijenja kako selimo tu vodu iz te takozvane geopatogene zone u normalnu zonu. I što bi značilo sljedeće, 70%
ljudskog tijela je sastavljen od vode i ako je napetost površine se bitno mijenja u toj vodi u našem tijelu, ne treba daleko do zaključka da će se mnogi procesi u našem tijelu bitno izmijeniti. Čak se išlo tako daleko da oni dokazuju da zbog te napetosti površine u stanicama u mozgu koje luče serotonin dolazi do poremeće u lučenju tog hormona, neurohormona, i zato je recimo nesanica karakteristika spavanja u jednom takvom području. Radi toga su razvijene neke stvari, dakle razvijene su oblici zaštite koji su tek 2001. godine na jedan znanstveni način protumačeni, ovo što sam sada rekao, i ti materijali su postali dostupni. Primjer je ovaj materijal, to je jedna boja zaštitna, temeljna boja u koja je u sebi ima umiksan jedan vrstu minerala i ima neke životinske dijelove mljevene i sušene za koje se zna da tim životinjama predstavljaju zaštitu. Primjerice, mi znamo da vrlo rijetko od karcinoma oboljeva primjerice koza. Jer dlaka koze bit će jedan oblik te zaštite, da to ovako pojednostavnimo. Međutim, ovdje je to razrađeno u jedan građevinski materijal koji je testiran na taj način da je i u betonu građen taj dodatak i kao temeljna boja i kao lak za podove, da se vidi da li će doći doista do zaštite, da se zaštite ljudi od takvog zračenja. Eto, to je što se tiče tih mogućih magnetskih polja i promjena. Što se tiče od naše teme, dakle, ovih slučaja koje smo vidjeli, dr. Persinger, poznati kanadski istraživač sa Laurentian University, on je radio, testirao je na ljudima, recimo Indijanci su ga vodili na ta sveta mjesta i tu su ljudi sjedili i onda su promatrali i njihove valove moždane i tako dalje. Vidjelo se da oni imaju određene, recimo, halucinacije, dakle vizije i tako dalje. Očito da je čeoni režanj u ljudskom mozgu podložan takvim promjenama i može biti takova promjena geomagnetskog polja okidač za određene vizije koje uvjetno rečeno mogu biti i vjerskog karaktera. I u konačnici možda nekoga mogu izliječiti. A u konačnici mogu nekog izliječiti, da. Inače, ova kutija smještena u vašoj sobi u kojoj se nas trojica trenutno nalazimo, najmoćniji medij svih vremena, koristi ga se u političke, marketinške, obrazovne svrhe za zabavu i informiranje, pa trebali nas onda čuditi što se televiziju koristilo i za masovno iscjeljivanje. Izvjesnom Kašpirovskom to je navodno sasvim dobro išlo. Anatolij Kašpirovski, neuropsihijatar iz Kijeva, obišao je cijeli Sovjetski savez od Sahalina i Almate do Moskve održavajući hipnotičke seanse na pozornici. Za vrijeme tih seansi uočio je neobično snažne reakcije ljudi koji su godinama bolovali od neizlječivih bolesti. Te osobe nakon njegove naizgled obične seanse izjavljivale su da su potpuno ozdravile. U doba tvrdog socijalizma njegove usluge bile su dostupne samo određenim pojedincima. No početkom perestrojke Kašpirovski postaje vrlo popularan i tražen. Na nacionalnoj televizijskoj postaji dobiva mnogo medijskog prostora i vlastitu emisiju. Gledanost emisije postala je toliko velika da je Kašpirovski putem malih ekrana liječio gotovo svakodnevno, a podaci iz tog razdoblja pokazuju da se telefonom u studio, u znak zahvalnosti, javljalo nekoliko milijuna osoba na dan. Mnogi od njih bili su neizlječivi bolesnici, a po zaprimljenoj dokumentaciji zaključuje se da su na njegovim seansama ozdravili od poodmaklog stadija karcinoma, leukemije, multiple skleroze, Parkinsove bolesti i niza drugih neizlječivih oboljenja. Liječnici su svog kolegu optuživali za nadriliječništvo, a on je uporno tvrdio da je riječ samo o jednostavnoj hipnozi. Nakon jedne emisije iz moskovskog studija, hitna pomoć morala je intervenirati u više od 400 slučajeva. Ljudi su utvrdili da nakon TV seanse više ne mogu rastvoriti šake i ispružiti prste. Vrhunac slave Kašpirovski je doživio kada je iz kijevskog televizijskog studija putem ekrana pacijentici operiranoj u moskovskoj bolnici sugerirao da ne osjeća nikakve bolove. Pacijentica je provela 2 sata na operacijskom stolu bez narkoze i tom joj je prigodom odstranjen veliki tumor iz trbušne šupljine. Sve su gledali milijuni televizijskih gledatelja, a to je najslavnijem iscjelitelju svih vremena donijelo planetarnu slavu, pa je pokušao pomoći i velikom Muhamedu Aliju. Održavao je i velike seanse na stadionima, gdje je u trans bacao tisuće ljudi, od kojih su neki pod hipnozom pokazivali upravo nevjerojatne sposobnosti. Najdojmljivijom se čini sposobnost levitacije nekih pacijenata, te je položaj tijela suprotni svim zakonima fizike. Mnogi su tvrdili da su na tim seansama i ozdravili. Početak kraja zvjezdanih trenutaka bio je ulazak u političke vode. Kašpirovski na listi ekstremnog desničara Žirinovskog ulazi u parlament.
nije bio dobar parlamentarac. Odmah ulazi u žestoki sukob s pravoslavnom crkvom, popularnost mu naglo opada, a javne i televizijske seanse su ukinute. Slična je sudbina zadesila i druge ruske masovne iscjelitelje, poput Alana Čumaka i Marine Tvigun, no nitko od njih nije niti približno dosegao slavu Anatolija Kašpirovskog, koji danas, prema nekim informacijama, živi u Poljskoj. Gospodin Kašpirovski u najmanju ruku izgleda kao pripadnik posade iz zvijezdanih staza, međutim, kod njega zapravo bi mogli nas, gospodin Plečko, navesti na trag istraživanja o vibracijama glasa, odnosno o specifičnim frekvencijama koje neke govornici imaju ili nemaju, pa su onda sugestivni ili manje sugestivni, takve istraživanja postoje. Da, ona su najnovija istraživanja. Naime, postoje istraživanje gdje se mjeri, analizira se ljudski glas, odnosno traži se taj uređaj se zove Phi Analyzer, koji analizira odnose među frekvencijama, da li su u onom famoznom zlatnom rezu 3:5, odnosno 1:1,618. I što je više takovih odnosa između frekvencija u ljudskom glasu, to će sugestivnija ta osoba biti, imat će njegov glas to veću moć utjecaja na ljude. Znači, to se može i trenirati u stvari. To se može vježbati, može se čak i mijenjati glas i alterirati i tako dalje. Ja sam sam radio neka mjerenja. I doista stoji ta činjenica, jer imam taj fianalizer. Malo ste vježbali, kuće. Ne vježbao nisam. Vježbao nisam, ali sam mjerio kod nekih ljudi. Recimo, zanimljiv je podatak, evo malo bizarnosti radi, da 50 različitih spikera iz radija i televizije smo mjerili i samo dvojica su imala glas koji je koji bi zadovoljavao kriterij jednog ovakvog iscjelitelja, recimo, koji bi mogao silno sugestivno djelovati na ljude. U jednom prethodnom razgovoru rekli ste mi zapravo da terapeut mora pacijentu dati nekakvu vjeru, sugestiju. S druge strane, postoji taj termin hipnoze, ja nisam nikad bio hipnotiziran, možda jesam pa ne znam, ali u svakom slučaju u američkim serijama vrlo često šrinkovi njihovi hipnotiziraju svoje klijente radi ovih onih potreba. Postoji li nešto u toj hipnozi ili se isključivo stvar svodi na nekakav odnos pacijenta i vjere njegove u liječnika? O čemu se tu stvari radi da neko može na ovaj način utjecati na nekog drugog, da čovjek povjeruje čak i ono što je nemoguće? Pa sve skupa ovo što ste rekli moguće je. Ovo što je gospodin Plečko govorio, sigurno je da postoje takozvani subliminarni podražaji gdje klijent, odnosno slušatelj, gledatelj, evo sad konkretno televizije, prima neke podražaje, prima neke signale kojih on nije svjestan. Drugim riječima, to se može silno sada u ovoj predizbornoj kampanji, mi ne znamo da li sada ovoga trenutka postoje subliminarni neki glasovi, neki šumovi. Dakle, kad čujemo šumove na televiziji, onda pretpostavimo da netko nama sugerira za koju stranku treba glasati. Ja čujem stalno neki šum. Da, pa to bi moglo biti. Zato se stranke tako i zovu. Je. Sa suvlasnicima. Međutim, osim tih subliminarnih podražaja, dakle, gdje ljudi su kroz generacije, dakle, kroz stoljeća se naučili da reagiraju na neke sitne male podražaje, mi recimo znamo da odjednom se dogodi da sve ptice odjednom polete, jer je jedna dala signal opasnosti. Koji signal, mi ga ne možemo prepoznati. Isto se tako zbiva među ljudima. Jasno da je ovo puno kompliciranije kad se radi o sugestiji. Kako recimo to u vašoj praksi? Koji je odnos taj pacijenta i vas, stvar njegove vjere u vas? Vjera je svakako potrebna. Vidite, najveći iscjelitelj u ljudskoj povijesti je Isus Krist. Ali on je bio pravi čovjek, kad možemo reći. Kad god je on nekoga izliječio, on je rekao, ne ja, tvoja vjera ti je pomogla. Dakle, drugim riječima, kasnije, Braid pogotovo među poznatim ljudima koji su hipnotizirali, dakle hipnotizerima, je rekao, svaka hipnoza je autohipnoza. Dakle, ako mi uspijemo inducirati kod čovjeka da on sam krene u to što mi njemu sugeriramo, dakle da on vjeruje, i što je netko popularniji, time će imati veću moć nad širokim masama, jer ljudi počinju njemu vjerovati. Dakle, cijela stvar je kako pojačati vjerovanje u to što mi radimo, vjerovanje u iscjelitelja. A to možemo postići samo tako da ne tumačimo. I sad dolazimo ono što je Plečko govorio, ta tumačenja, kako to djeluje, serotonin, ovo ono. Znate, danas psihofarmakologija nastoji na vrlo kompliciran način protumačiti djelovanje svojih lijekova. I serotonin, i inhibitori serotonina, i mnogi drugi medijatori. Međutim,
na kraju kad se vidi, taj lijek djeluje možda svega 10-20%, a placebo koji se daje paralelno djeluje 60-70%. Je li zaista čovjeka tako lako hipnotizirati kao što se to vidi u filmovima? Malo njihanja i on je već ne, ne, znate šta, kada se snima, onda je to već režija. Svako snimanje, koliko god je, svako snimanje može biti i režija, neću da odmah prejudiciram, ali postoji vam nešto, zašto bismo mi trebali gledati na hipnozu na stari način, gdje postoji ono somnolencija, katalepsija i somnabulizam, ne? To je da, nam je to znači pospanost, ukočenost i mjesečarenje. To je otprilike zadnji, odnosno treći stupanj hipnoze. Kurt Eperwein je rekao ima 50 stupnjeva hipnoze. I recimo prvi stupanj hipnoze je ovo što smo mi i naši gledatelji. To je koncentracija na ono što govorimo. Drugi stupanj bi već bio koncentracija plus relaksacija. I tako, da li ćemo negdje biti na 10., 45. ili 50. stupnju, to sad ovisi o tome. Prema tome, svaka psihoterapija zapravo ima ovu koncentraciju. Riječ je također između ostalog i o stanovitoj količini vanjskih impulsa. Ja bih predložio da pogledamo nekoliko sličica koje se upravo tiču utjecaja na našu psihu kroz simbol. Evo, ovo je vrlo zanimljiv eksperiment profesora Koroskova. Tu treba se koncentrirati na ove dva lika koji se onda preklope. Vidimo ih preklopljene, primaju ljubičastu boju i taj križ postaje bijeli između. U tom trenutku dolazi do optimalnog funkcioniranja ljudskog mozga, odnosno izjednači se aktivnost lijeve i desne moždane polovice i rađeni su mjerenja Kirljanovom fotografijom energije koja od desna na lijevo vidite. To je inače prst, da razumijem. Tako, to je inače ljudski prst i čovjek koji se koncentrira 5 minuta na ovaj lik koji smo ranije prikazali, njemu vidno raste taj energetski potencijal kakvog bilježi Kirljanova fotografija koju ovdje vidimo. Međutim, fora je opet stara. Da, tako je. Evo ga, to je inače jedna vrlo interesantna priča o monasima Katarenima. Šta je ovo što vidimo inače? To su takozvani stupovi Šartra koji zapravo su tajni oblik meditacije bili kod Katarena i oni su na taj način prakticirali da su gledali ova dva stupa i kad se pojavio treći stup, onda su sva tri stupa poprimila ljubičastu boju, odnosno ponovno dolazimo do istog efekta, a to je da se potpuno ravnotežuje funkcionira lijeve i desne moždane polovice. Da pače, jedan terapeut, dr. George Pennington iz Njemačke, on je pomoću toga uspijevao poboljšati znatno stanje kod osoba koje pate od epilepsije i kod nekih slučajeva oslabljenog sluha, potpune gluhoće, ali oslabljenog sluha. Spomenimo još i one primjere gdje se, recimo, bijesi slika u sobi. Recimo imate primjere, to su isto istraživanja pokazala, gdje imamo slučaj kad su bolnicama izvjesili sliku zdravog organa u sobama u kojima su ležali pacijenti bolesni kod tog organa i ustanovila se stanovito poboljšanje stanja, dakle moći to je jedan pozitivan to efekt. Oblik sugestije od tuga, da, to je oblik jedne subliminalne recimo forme sugestije što je spomenuo dr. Gruden, ali se moram vratiti na jedan samo kratak njegov detalj. On je spomenuo da nema nekog velikog smisla objašnjavati na razini neurohormona efekte. To si može on priuštiti, zato što on govori sa pozicije službene znanosti. Kad ja objašnjavam o geopatogenim zonama priču... Niko ne vjeruje. Vjeruju ljudi da pačeš više, ali se radi o tome da se onda moram pokriti sa nekakvom znanstvenim ispitivanjem da bi to dobilo na vjerodostojnosti. Kada alternativa to zastupa, ona si ne može dozvoliti da veli evo u redu placebo, nije važno, trebate samo vjerovati, nego mora nečim potkrijepiti to što je, sada smo u bizarnoj situaciji, banalnoj, da jedan akademski građanin, redovni sveučilišni profesor dopušta da ne treba sve kopati i raščlanjivati i dokazivati na znanstvenoj razini, a netko koji uvjetno reče na alternativac inzistira na tome. Evo, zamijenili smo uloge. Evo, sad ću malo potkrepljivati. Naime, neobjašnjiva iseljenja ne mora uvijek biti mistična, jer se čuda može isprovocirati određenim tretmanom. Tako tvrdite vi, gospodine Plečko, a s tim bi se vjerojatno složili i neki ljudi čim se sa slučajevima bavili i čime ćemo izjave sada čuti i vidjeti. Ja sam bolovala od karcinoma dojke koje sam operirala prije 4 godine. Upravo sad početkom godine su mi se pojavili bolovi. Uzrok je bio što su se pojavile metastaze na kostima, znači povrat bolesti je bio. Došlo je do toga da više nisam mogla praktički hodati bez štapa, a kamoli bez tableta protiv bolova koje su išle po 2-3 tablete, čak i više.
Spavanje je bilo nemoguće, jel? Jer to je bilo i teško okretanje, teško dizanje. Općenito, mislim, kad vas konstantno boli tijelo tokom dana, tokom noći, onda znate kako se osjećate, jel? Imala sam tu sreću da je gospodin Plečko mi preporučio svoj aparat, jel, za uravnoteženje tih energetskih valova, jel. Možda nakon tjedan dana nisam više imala potrebe za tabletama protiv bolova. Sad sam isključivo na preparatima gospodina Plečka. Ja hodam bez štapa, bez bolova i mogu reći da se osjećam jako dobro. Moja mami je sa 76 godina dijagnosticiran melanom, koji je naravno odmah je operiran. Iza toga je ona po prilici godinu dana živjela prilično kvalitetno u skladu sa svojim godinama. Nakon toga su počele intenzivne boli u području križa. Boli su počeli biti sve intenzivnije do nesnošljivih boli. Njezin kvalitet života se strašno promijenio, ona je počela patiti fizički i psihički i tada sam se ja obratila magistru Plečku za smolbom za savjet i da pomogne mojoj mami. On se spremno odazvao i dao joj svoje preparate uz istovremeni tretman, njegov originalni tretman za ujednačavanje tih bioenergetskih polja u organizmu. I moja mama se striktno držala uputa. Nakon jedno mjesec dana vidjelo se poboljšanje, bolovi su postali manje intenzivni, a nakon pola godine ti bolovi su gotovo iščezni. Kvaliteta života je se vidljivo poboljšala i živi aktivno i dinamično kao što je prije živjela, prije svih tih svojih teških bolesti. A ti silni bolovi su bili zbog metastaza u bubregu. Dakle, to je uzrokovalo te nepodnošljive bolove u križima. Od koronove bolesti bolovala sam 10 godina. S tim da sam imala teških problema i sa prehranom. Morala sam jako dobro paziti što ću jesti. Uz to su bili grčevi, proljevi, upale razne uvijek što se trbuha tiče i tako. S tim da sam imala i operaciju jednu prije 8 godina, s tim da sam onda poslije operacije 5 godina bila mirna, međutim nakon toga je počele opet razne upale, grčevi i ti užasni bolovi. Međutim, kad sam probala metabolpit i uz to kapsule melatonin, s vremenom su najprije kroz mjesec dana nestali ti grčevi, ti svi problemi u biti i postepeno su se onda normalizirala se i stolica. Tako da sam, danas super osjećam. Gospodine Plečko, za priču o objašnjenim iscjeljenjima možda mogu poslužiti nekad vaših primjera. Tu se spominju i, da kažemo, vrlo jednostavne ili nešto složenije elektrotehničke naprave. I spominje se zapravo jedan tretman koji tako djeluje na malo nekonvencionalan način, o čem se onda u stvari tu radi. Prvo moram to naglasiti da ljudi pogrešno ne shvataju prilog. To nije lijek protiv raka, niti to liječi rak. To se radi o pacijentima, o teškim pacijentima u terminalnoj fazi bolesti, koja je definitivno ta terapija pomogla. Niko od njih ne pati od bolova, ne gubi na težini, ne gubi na snazi, ima vrlo visoko kvalitetan život. Prema tome, to je cilj takve terapije na prvom mjestu, da kvalitet života ljudima podignemo. Naime, pristup je malo kompleksniji na tri razine. Svaki čovjek koji želi ne samo biti tretiran jer boli od karcinoma ili boli od kronove bolesti, to su tu ekstremni slučajevi. Tu spada i šećerna bolest, i artritis, i kolitis i razni, i ulcerozni kolitis i tako dalje. Sistem je uvijek isti. Treba provesti čišćenje organizma, da li to bila jetra ili crijeva ili tako dalje. To moram prvo vidjeti i ovisi o čovjeku. Znači, prvo ide jedno čišćenje. Drugo, idu preparati. Ona je spomenula, ta djevojka, tu jedan preparat od tih. Međutim, ono što sam htio naglasiti, uvijek trebaju biti preparati koji sadrže u sebi, kao što recimo estimol, preparati koji sadrže nešto što se zove na engleskom bioavailability enhancer. Znači, je tvar koja pomaže drugim tvarima da uđu
u stanice. Znači, svi oni vitamini, minerali i tako dalje, lakše će ući u stanice ako se koristi jedan takav preparat koji je baziran na orientalnim začinima. To je zapravo tajna čitava djelovanja začina u ajurvedskoj medicini. Konačno dolazimo do onoga što ste postavili pitanje, to je, radi se o tome da ljudsko tijelo ima oko sebe električno polje. Njegova je, prema zadnjim mjerenjima koje ja znam, je između 50 i 70 milivolti. I pada kod bolesti na 15 do 20 milivolti. Evo, možemo inače pogledati dvije sličice. Možemo pogledati, inače nedavno je tek uspjelo snimiti na kvalitetan način ovo polje. Ovo je ezoterično viđenje tih polja. Takozvane aure u biti. Takozvane aure. To je ezoterično viđenje. Malo ćemo kasnije vidjeti i drugo viđenje tog polja. To je znanstveno viđenje. Evo, možemo odmah ga pogledati. To je tu snimljeno polje. I sada šta se tu događa zapravo? Vi, po mojoj teoriji, dakle, to je moja slobodna interpretacija, jest da je postoji određena kvantna informacija u električnom polju oko ljudskog tijela koja pod navodnicima zna u kakvom je stanju to tijelo. Ono što ja radim je kombinacija djelovanja mog tijela i mog električnog polja uz pomoć jednog uređaja koji mijenja stalno ritmično potencijal. Šta se time događa? Vjerojatno se izbriše barem na određeno vrijeme informacija ta koja postoji u bioelektričnom tijelu. Ili se izbriše, ili se na neki način promijeni. Tako da se u svakom slučaju, kod svake bolesti, neka ravnoteža može uspostaviti. Pitanje je koliko će dugo ta ravnoteža trajati. Znači, ako na auri postoji informacija da je tijelo bolesno, ta aura se pojednostavljeno rečeno prebriše, međutim uzrok bolesti bi trebao ostati negdje u tijelu. Ne, ali gledajte, izgleda da... Ne, tako je. Međutim, to je pitanje. Vi što vi omogućite prebrisavanjem, čišćenjem organizma i davanjem određenih prirodnih preparata? Vi omogućite tijelu da se deblokira i da sve svoje potencijale za samo izlječenje aktivira. To je zadatak toga. Dakle, vi postignete jednu ravnotežu. Nekome će ta ravnoteža u kritičnoj situaciji produljiti život jako mnogo, nekome manje. Međutim, činjenica je da onoliko koliko vaše tijelo sebi može pomoći, toliko mu i ja mogu tim tretmanom pomoći. Prema tome, o tome se radi. To nije liječenje, to je deblokiranje ljudskih potencijala, odnosno tijela da se samo izliječi. A gospodine Grujan, da li se aura istraživala ikad? Jel ona uopće postoji? Spominje se nekad da je ima, neki kažu nema je, pa onda se priča o električnom polju. Da, šta je uopće znanost, dokud je ona stigla na svoj način, dakle, znanost, pokušajem dokazivanja? Znanost u većini slučajeva, dakle ne mogu reći baš svi 100%, ali znanost otklanja postojanje aure. Međutim, kako mi snimamo EKG? Mi ne snimamo struje srca, nego mi snimamo elektromagnetsko polje koje je poprilično udaljeno od srca, samo ga moramo milijun puta povećati. Kako snimamo EEG? Možete misliti, između mozga imamo tu tri moždane ovojnice, pa moždana tekućina, pa kos, pa koža, pa kosa. Dakle, nisam znao da je to tako. To je sve. I mi ne snimamo direktno, izravno struje mozga, nego mi snimamo polje elektromagnetsko koje postoji, znači cijelo vrijeme, i kad ga ne snimamo. Samo to pojačavamo 10 milijuna puta. A zar isto tako iznad svih naših mišića probavnog sustava također ne postoji elektromagnetska polja. I to je vjerojatno ona fotografija koja je medicinski snimena. Dakle, mi smo cijelo vrijeme okruženi sa elektromagnetskim poljem našeg života, naših životnih funkcija. To u svakom slučaju postoji. Ja moram spomenuti još jedan fenomen koji znanstvenici prihvaćaju, ne prihvaćaju, a to je sinkronicitet, koji potpuno sasvim drugčije se to tumači. Dakle, sinkronicitet najvjerojatnije postoji, ali njega za sada, njega je veliki psihoanalitičar Jung uveo. Prema tome i znanstvenici su to prihvatili. Inače, sad smo imali taj pojam na koji ćemo doći malo kasnije u jednom drugom kontekstu. Prije sljedećeg priloga koji nas vodi na Havaje među Havajske vračeve, zamolio vas, ako možete ispričati jednu priču koja govori o neobjašnjivim iscjeljenjima, nama objašnjivim, riječ je o afričkim plemenima, riječ je o zlim duhovima koji su se pretvorili jednom analizom u viruse i bakterije. Bilo su takva dva slučaja. Kako su zapravo te priče išle? Pa, otprilike, upravo to je to što mi neke stvari objašnjavamo, neke još nismo objasnili, a neke nikada nećemo. Tamo je u središnjoj Africi prije tako izvjesnog vremena postojao jedan bunar u kojem su bili zli duhovi i koji je pio vodu, taj je umirao. Izbilja je umirao. Dok nisu znanstvenici došli, našli vibrio kolere i normalno je da su ljudi umirali. A prije toga su to bili zli duhovi.
Izlečenje negdje isto tako u Središnjoj Africi, izlečenje od noćne slepoće koje je jako neugodno. Čim padne noć, čovjek ne vidi. To je ono kokoše slijepilo. Je bilo jako obredno i puno mistike. On je plesao, obredno zaklao ovna, obredno bacio jetru tog ovna u vodu koja se kuhala i dao je tu magnetiziranu, tu čarobnu vodu čovjeku da popije i on se izlečio. Dakle, čudo. Kontra svih, tako je, to je bilo čudo. Kasnije se pronašao da u jetri ima puno A vitamina, u toj vodi ima A vitamina, a najjednostavnije, nema ništa lakše liječiti noćno slijepilo sa A vitaminom. I koliko će tako stvari biti objašnjeno? Ali ja uvijek kažem, a što je sa onima koje nikad nećemo objasniti? Problem nije u tome što mi nećemo objasniti, nego što smo mi tako zaintrigirani da mi vladamo i sa onim zakonima koje još ne poznajemo. I ja tu odmah uvodim odgovor. Nije bitno poznavati zakone da bi bili dobri iscijelitelji. Mi moramo biti dobri iscijelitelji. Dakle, medice curate ipsum. To je vaš princip ja primjenjujem kod vožnje autom. Uopće nemam pojma šta se zbiva ispod haube. To je bitno. Ali, da. Tako je. Inače, ali možda da dodam jednu vrlo važnu, slažem se u potpunosti s ovim izlaganjem. Naime, ovi slučaj koje ste vi vidjeli, ima i dosta, niste ih sve mogli ni prikazati. Međutim, gledajte, meni je nagrada činjenica koju kategorički mogu tvrditi da je takva, da sam od gadnih muka i patnje poštedio te ljude. Meni ne treba zapravo nekako duboko znanstveno tumačenje toga. Meni je ta nagrada dovoljna. Jednostavno hvala će biti dovoljno. Da, dobro. Inače, metode kojima su za pomaganje ljudima koristili šamani, indijanski vraćevi, praktikanti vudua, najčešće nemoguće uglaviti niti za uhvatiti niti za glavu, niti za rep. A vjerojatno će i zauvijek ostati nejasno gdje završava praznovjerje, gdje počinje pravi sustav. Iznimku u tome predstavljaju havajski vraćevi, Hakuna Magovi, koji su stoljećima liječili ljude na daljinu pomoću složenog sustava zvanog kahuna. Kahuna magija drevna je i izolirana religija domorodaca s Havajskog otočja. Iako drevna vještina poznata je tek od 1820. godine, kada su se na otočje iskrcali prvi misionari. Vještina kahuna magije ljubomorno se čuvala i mogla se prenositi samo na krvnog potomka, zato polako izumiru kahuna magovi, koji danas žive u zabačenim dijelovima Havajskog otočja. Ono što danas znamo o kahuna magiji možemo zahvaliti istraživaču Maxu Fridomu Longu, koji je 1917. godine uspio ući u magijski svijet vođa kahuna. Kahuna magija počiva na mani, životnoj energiji, koju niži ja može apsorbirati i tako ozdraviti tijelo i produljiti mu život. Tehnikom ha molitve postižu se viši duhovni ciljevi. Zanimljivo je da kahuna poznaje koncept višeg ja, koji može izmijeniti budućnost čovjeka koji redovito provodi ha molitvu. Općenito, filozofija kahuna magije temelji se na ravnoteži između duše i tijela. Svjedočanstva i zapisi Maxa Fridoma Longa izuzetno su važni za shvaćanje ovoga visoko sofisticiranog ezoterijskog učenja. Kahuna magovi su prakticirali sustav magije tako snažan da su njome mogli kontrolirati vremenske promjene, predvidjeti i izmijeniti budućnost, baciti uroke na svoje neprijatelje, hodati bosi po usijanoj lavi, telepatski razmjenjivati misli, oživljavati mrtve i ono što nas osobito zanima, iscjeljivati. Metodama kahuna magije iscjeljivala su se i fizička i psihička oboljenja. Utjecajem višeg ja sanirala su se fizička oštećenja tkiva i to na principu dematerializacije i materializacije. Slomljena kost dematerializirala bi se u nevidljivoj eteričnoj supstanci, ektoplazmi, te ponovno oblikovala u kost. Za promatrača koji ne poznaje osnovne principe kahuna magije, ne događa se ništa što se može vidjeti ili osjetiti. Zato je ovu metodu izrazito teško predočiti i prihvatiti. Vrlo česta metoda iscjeljivanja bila je lomi-lomi. Ovu metodu najbolje objašnjava sam Max Fridom Long, koji ju opisuje kao kombinaciju švedske masaže, vruće kupelje i kiropraktike. Sastoji se od nekoliko poznatih metoda grijanja tkiva i masaže zbog povećanja protoka krvi, uz pomoć vruće kupelje koja sadrži ekstrakt listova havajske biljke ti. No, metoda lomi-lomi uključuje nešto što današnja tehnologija i znanstvenici tek trebaju shvatiti i objasniti. Životnu energiju kao najvažniji čimbenik ozdravljenja. Naime, životna energija i hipnotička sugestija idu ruku pod ruku u kahuna metodama ozdravljenja. Prema kahuna teoriji, u našem tijelu nalaze se ele-eleke
ili crne vreće, koje sadrže uspomene i emocije iz traumatskih iskustava. Lokacija tih crnih vreća na tijelu u vezi je s kroničnim oboljenjima. Otvaranje crne vreće u terapiji iscjeljivanja otvara mogućnost integracije zaboravljene mlađe verzije osobe i oslobađanja negativne energije. Osim lomi-lomi metode, postoji još nekoliko vrlo zanimljivih i zagonetnih metoda iscjeljivanja, no sve se one u osnovi temelje na životnoj energiji mani i životnoj sili huni. Za razliku od santerije ili vudua, kahuna ima složenu filozofiju i praktične vježbe kojima se može nauditi, ali i pomoći drugim ljudima. Gospodine Plečko, neki od kahuna sustava zapravo su danas i prihvaćeni od strane medicine. Da, zanimljivo je to da postoji jedna vježba za oči kod problema s vidom. Kad ljudi imaju, često se preporuča jedna zapravo vježba očiju koja dolazi iz tradicije kahuna. Uh-huh. Inače, pričali smo o molitvi, ovdje se govori o vračevima. To je sve na neki način povezano, sve se kreće u nekoj duhovnoj sferi. Rađena su istraživanja o tome koliko molitva djeluje kada čovjek i ne zna da se za njega moli. Kakvi su se rezultati pokazali? Pogledajte, to je ključna, zapravo najjači možda potice znanosti da se ozbiljno okrene tom fenomenu. Radi se o jednom testu koji je proveo doktor Randolph Bird, to je njujorški kardiolog, kojeg je interesiralo, on je inače vjernik bio, i onda je tražio jednu grupu od 20 molilaca, koji su katoličkih molilaca, vjernika, koji su molili za grupu pacijenata u njegovoj bolnici. I onda je uzeo jednu veliku grupu, kontrolnu grupu pacijenata za koje niko nije molio i uzeo jednu veliku grupu pacijenata za koje su molili molioci, iako ljudi za koje su molili nisu to znali i oni nisu znali za koga mole. Znači nije postojala nikakva među njima kontakt koji bi kompromitirao eksperiment. Ispostavilo se da je smrtnost kod onih za koje neko molio dramatično pala procentualno i ispostavilo se da je brzina oporavljanja nakon postoperativno bila daleko veća, čak 3 puta kod onih za koje neko molio. To je bio nekakav krunski dokaz, jer se radio preko 300 pacijenata koji su bili uključeni u eksperiment, krunski dokaz da zapravo postoji ta nelokalizirana stvarnost, odnosno može se djelovati na različite udaljene biološke sisteme, tako da nismo u fizičkom kontaktu s njima. Recimo, braći par Warhol u Americi je utjecao na rast sjemenki raži, odnosno i sjemenki, na 600 milja udaljenosti. Osjetno su brže rasle sjemenke na koje su se koncentrirali. Zatim Spindrift, organizacija iz Oregona, je čak proizvodio jedan doktorat koji dokazuje taj efekt. Zatim poznati liječnik Larry Dosey, američki, tako dalje, zastupa tu tezu. Sve više se ispostavlja da doista je da smo na neki način svi u jednoj mreži zajedničke svijesti, gdje svaki fenomen djeluje na svaki drugi fenomen. Kad sam vas, gospodine Grubin, pitao za ove slučaje utjecaja molitve, došli smo jednom do kvantne fizike. Kako se tu sad tu povezuje sa suvremenim fizičkim spoznajama? Uskoro će moja obitelj, pred izdanjem je jedna knjiga koja se zove integralna psihoterapija ili cjelovita psihoterapija, što znači da treba ujediniti ne samo sve tehnike psihoterapijske, nego i fiziku, i kemiju, i medicinu, i religiju, i filozofiju. I radi se naime o tome što sigurno da smo sada na pragu da možemo protumačiti ovakve fenomene koji nisu izravno pod utjecajem terapeuta, da li će to biti već spomenuti sinkronicitet, da li će to biti kvantna mehanika, da li će to biti, mi znamo da zapravo istraživač itekako utječe na ono što istražuje. Dakle, jedan fenomen je sasvim drugčiji nego ako ga istražitelj istražuje ili ako ga ne istražuje. Dakle, drugim riječima, moje raspoloženje, to fizičari točno su rekli, itekako utječe na karakteristike fenomena koje istražuje. A pitanje je, da li je zapravo svaka misao kvant? Vjerojatno jest. Bio je ovo inače Male Komarić pričao na objašnjivim iscjeljenjima u kojem smo zagrebili površinu. Mnogi traže odgovor na misterij neobjašnjivih iscjeljenja. Meni osobno je zapravo puno veći misterij predstavljaju razboljenja koja isto tako ne možemo sa sigurnošću objasniti, jer ako se ljude može izliječiti na nama neobjašnjiv način same od sebe ili uz pomoć nekog tko zna manipulirati nama još nepoznatim mehanizmima koje dovode do ozdravljenja, onda to znači da slični takvi mehanizmi dovode i do bolesti, a to bi ono značilo da se veliki broj bolesti stvaramo potpuno sami, da to niti ne slutimo. To zvuči naravno pomalo glupo, nerazumno, ali opet
tako vrlo nalik ljudskoj prirodi. Hvala gospodinu Grudenu i gospodinu Plečku na sudjelovanju, vama na pažnji i doviđenja.